Namjestite se tako da nema poslije, da nema potrebe da se išta poslije mičete. I opustit ćemo lice, prsa, otvoriti dlanove, pustiti bedra i najprije ćemo uzeti veliki udah. I opet veliki udah. Omekšaj usnice, čeljust, jezik. Kad omekšaš jezik, omekšaš sve unutarnje organe. I sad ćemo raditi jogu nidru. Jedino što trebate je pratiti glas. Tijelo spava, ali um je potpuno budan. I obećajte sebi, neću spavati. Izreci to unutar sebe. I uzet ćemo veliki, veliki udah i osjetiti kako se mir širi cijelim našim tijelom. Sa svakim izdahom pusti da te sam taj izdah izdahne. Sa svakim izdahom otpusti sve viškove. I opet pusti izdah da te izdahne. I postani potpuno svjestan svojeg tijela, dodirnih točaka s podom i onda opusti najprije vrh glave, tijeme, ramena, laktove, šake, dlanove, sve prste na rukama, kralježak po kralježak. Pusti da se mekano rastopi u pod. Sa udahom osjeti prsni koš kako se širi u svim smjerovima. Sa izdahom razmekšaj. Pusti sve organe. Kukove. Pusti bedra da se potpuno otvore. I omekšaj koljena, gležnjeve, stopala. I dosjeti to opušteno lice. Opuštenu kožu, lica, prsa. Sjeti mekani stomak. Mekana koljena. Budi svjestan cijelog tijela koje je kompletno mekano, opušteno, razliveno po podu. Ponovit ćemo u sebi. 3 puta mantru om. I osjetit ćemo kompletno tijelo, cijelo tijelo. U savršenom miru, potpunoj svjesnosti, stopala do vrha glave. Ponovit ćemo jednom mantru om.
in biti ćemo svjesni daha koji se kreće između pupka i grla. I svaki izdah nas izdahne i postajemo sve opušteniji. Izgovorit ćemo u sebi: svjestan sam da radim jogu nidru. I sad ćemo izgovoriti svoju sankalpu. Jasno, precizno, afirmativno, u sadašnjem trenutku. Ovo je trenutak u kojem donosimo namjeru. Jednostavnu, kratku. I kad smo sasvim sigurni u tu formu naše sankalpe, izreći ćemo u sebi tri puta, pažljivo, sa potpunim povjerenjem, sa vjerom. Jer znamo da sankalpa postaje istina u našim životima. Svjesni smo svog tijela koje leži na podu. Od vrhova prstiju do vrha glave. Osvijestit ćemo palac desne ruke, kaži prst, srednji prst, prstenjak, mali prst, cijeli dlan, zapešće, podlakticu, lakat, nadlakticu, rame, desni pazuh, desni kuk, desno bedro, desno koljeno, potkoljenicu, gležanj, petu desnog stopala, prste desnog stopala, palac, kaži prst, srednji prst, prstenjak i mali prst. Osvijestit ćemo palac lijeve šake, kaži prst, srednji prst, prstenjak, mali prst, cijeli lijevi dlan, zapešće, podlakticu, lakat, nadlakticu, lijevo rame, lijevi pazuh, lijevi kuk, lijevo cijelo, lijevo desno, lijevo bedro, lijevo koljeno, lijevu potkoljenicu, lijevi gležanj, petu lijevog stopala i prste lijevog stopala po redu od palca do malog prsta. Osvijestit ćemo potiljak koji dodiruje pod, cijeli stražnji dio glave, stražnji dio vrata, desnu lopaticu, lijevu lopaticu, cijelu kralježnicu, desni kuk, lijevi kuk, trticu, stražnji dio desnog bedra, stražnji dio lijevog bedra, stražnji dio desnog koljena, stražnji dio lijevog koljena, desnu potkoljenicu, lijevu potkoljenicu, desni gležanj, lijevi gležanj,
desno stopalo, lijevo stopalo. Osvijestit ćemo tjeme, čelo, desnu obrvu, lijevu obrvu, centar između obrva, desni kapak, lijevi kapak, cijelo desno oko, cijelo lijevo oko, desni obraz, lijevi obraz, desnu nosnicu, lijevu nosnicu, gornju usnu, donju usnu. Osvijestit ćemo nepce, bradu, čeljust, desno uho, lijevo uho, grlo, desnu ključnu kost, lijevu ključnu kost, desni dio prsnog koša, lijevi dio prsnog koša, sredinu prsnog koša, pupak, gornji dio stomaka, donji dio stomaka, desnu preponu, lijevu preponu, desno bedro, lijevo bedro, desno koljeno, lijevo koljeno, nožne prste desne noge, nožne prste lijeve noge. Sjestit ćemo cijelu desnu nogu, cijelu lijevu nogu, obje noge zajedno, cijelu desnu ruku, cijelu lijevu ruku, cijela leđa, prednji dio tijela. I sjestit ćemo cijelo tijelo. Cijelo tijelo. I sjeti dah. Kako teče u prsa, stomak. Kako mekano teče van. Samo ga pusti da samostalno mekano uđe, izađe. Bez napora, potpuno prirodno. Živaj u strujanju tog daha. Kroz nosnice. I do svijesti. Pupak kako se diže i spušta sa svakim dahom. Osvijesti taj pokret mekani koji se događa. I sada ćemo odbrojavati. Unatrag od 27 do 1 na sljedeći način. 27, pupak se diže. 27, pupak se spušta. 26, pupak se diže. 26, pupak se spušta. Nastavimo od 27 do 1. Izgovaraj riječi i brojeve u sebi. I ako pogriješiš ili ne znaš više gdje si stao, vratiš se na 27. Pupak se diže. Pupak se spušta.
Nema spavanja. Sjeti kako tijelo postaje teško. Desna ruka je teška, kao olovo. Tone kroz pod od težine. Desni lakat je težak, kao olovo. I desno rame, teško, kao olovo. Desni kuk, težak. Bedro, teško, kao olovo. Koljeno je teško. Gležanj, stopalo, teško. Lijeva ruka je teška, kao olovo. Lakat, nadlaktica, teški. I rame je teško, kao olovo. Cijela lijeva ruka je teška kao olovo. I lijevi kuk težak. Lijevo bedro teško. Lijevo koljeno teško. Lijevo stopalo teško, kao olovo. Glava je teška, kao olovo. Cijeli trup i noge su teške, kao olovo. Cijelo tijelo je toliko teško, ne možeš ga pomaknuti. Sjeti tu težinu. Desna ruka je lagana kao pjena. Desni lakat, desno rame su lagani kao pjena. Osjećaj da lebde. Desni kuk je lagan. I desno koljeno. Lagano kao pjena. Desni gležanj je lagan. Cijelo desno stopalo. Lagano kao pjena. Lijeva ruka, lijevi dlan je lagan kao pjena. Lijevi lakat, lijevo rame, lagano. Lijevi kuk, lijevo bedro, lagano kao pjena. Lijevi gležanj, lijevo stopalo, lagano kao pjena. Glava je lagana kao pjena. Cijeli trup i noge lagane. Imaš osjećaj da lebdiš iznad poda. Tijelo je toliko lagano da lebdi iznad poda i povjetarac ga nosi po prostoriji.
sad se sjeti iskustva boli. Bilo koje boli koje si doživio u životu, fizičke, emocionalne. I svatko od nas je doživio bol. Osjeti tu bol. Osjeti iskustvo boli. Što jasnije. I pusti to iskustvo boli da prožme cijelo tvoje tijelo. Neka bol postane intenzivna. Osjeti bol u svakoj stanici svog tijela. Sjeti se osjećaja zadovoljstva, uživanja, smijanja, hranjenja, seksa, uzbuđenja, pobjede. Nađi osjećaj zadovoljstva i pusti ga da prožme cijelo tvoje tijelo. I postoji samo osjećaj zadovoljstva. Taj osjećaj zadovoljstva je sve jači. I razvi ga do potpune euforije, do ekstatičnog iskustva zadovoljstva. I postani svjestan unutarnjeg prostora iza svojeg čela. Budi svjestan prostora iza svojeg čela. To je beskrajni prostor koji se širi u nedogled. Prostor tamno plave boje koji se širi u nedogled. Pretvara se u ocean, tamno plavi ocean. Gledaš u taj ocean i postaješ svjestan valova. I beskrajnosti tog oceana. I ako digneš pogled, iznad nas je divno plavo nebo. A ispod tebe nepregledan ocean sa bezbrojnim valovima. Sjeti se svoje sankalpe. Ovo je trenutak da ponoviš svoju odluku. Izgovori je 3 puta sa apsolutnim uvjerenjem. I pripremi se da kreneš na put. Odlučuješ krenuti na put i popeti se na svetu planinu. Znaš da će uspon biti dug i težak, ali sasvim si siguran u svoju odluku. Znaš da ćeš doći do cilja. Izlaziš iz svog stana, zaključavaš vrata, izlaziš van.
dolaziš do prirode, do početka šume i najprije udišeš svježi zrak. Mirišeš travu, stabla, lišće. I osjećaš da je tvoja odluka pravilna. I susrećeš vodiča. To je osoba koju nikad nisi sreo. I znaš da je ta osoba dobra. To je jedan iskusan vodič. Imaš povjerenje da će te on odvesti do tvog cilja. Gledaš svog vodiča kako korača ispred tebe i vodi te sve dublje i dublje u šumu. Teško ti je odrediti njegov karakter. Ne priča puno. Samo hoda ispred tebe i ti ga pratiš. Šuma postaje sve gušća. I staza kojom hodate postaje sve uža. Iznad vas su zelene krošnje drveća. Ispod vas mekana trava. Čuješ šuštanje potoka i sjećaš svežinu vode u blizini. Stižete do velikog jezera, smirujuće plave boje. Mirno, čisto, svježe. Zastajete ovdje i pijete vodu iz jezera. Ti osjećaš tu hladnu, bistru vodu kako teče niz grlo. I nastavljate put. Jednom počinješ osjećati strah. Nepovjerenje prema svom vodiču. Ti ne poznaješ tu osobu. A šuma je gusta. I ni u jednom pravcu ti više ne vidiš daleko. Počinjete se penjati. Gledaš unatrag prema mjestu s kojeg si krenuo, ali ne vidiš više ni natrag ni naprijed. I sjećaš da se penješ. I sjećaš umor. U stopalima, u koljenima, u bedrima, u ramenima. Sjećaš umor i počinješ se pitati. Je li ovo putovanje uzaludno? Želiš se vratiti u udobnost svoga doma. Čezneš da se vratiš natrag, ali tvoj vodič nastavlja uporno, čvrstim korakom, ispred tebe. I ti se ljutiš na njega, na tu nemilosrdnost njegovog uspona, na tu nemilosrdnu upornost kojom te vodi. A onda odjednom osjetiš zahvalnost, jer zbog njega možeš proći onuda gdje nikad nisi prije prošao, gdje sam nikada ne bi prošao. Šuma postaje sve rjeđa. Zemlja postaje kamenita.
I sve misli o tvoj kući su nestale. Ti se trudiš slijediti vodiča. Ali on je brz. I ti shvaćaš da te savlada umor. Padaš na zemlju. Sjećaš da ti treba odmor. I osjećaš se poražen, iscrpljen. I cijeli taj put izgleda posve besmisleno. Tvoj vodič ti prilazi, uzima te za ruku. Diže te. I kreće. Sa svakim korakom ponavlja, ja mogu. Ti ga slijediš i zvuk riječi mogu odjekuje cijelim tvojim tijelom. Ja mogu odjekuje cijelim tvojim tijelom. I osjećaš tu izvanrednu snagu i energiju tih riječi. Vodič pušta tvoju ruku. Ja mogu. I dalje odjekuje. U tebi, oko tebe. Dok se penješ uz planinu bez okljevanja. Gotovo da trčiš prema vrhu. I kako se približavate vrhu planine, uspon je sve teži. I ti ponovno osjećaš težinu. Tvoj vodič je daleko ispred tebe. I ipak konačno stižeš na vrh. Tu te čeka tvoj vodič. I dok zajedno promatrate veličanstveni prizor ispred sebe, i osjećaš ushićenje koje preplavljuje cijelo tvoje tijelo. Gledaš s vrha planine i osjećaš trnce kako putuju od stopala do vrhova prstiju na rukama. Osjećaš svježi zrak koji ti daje jednu posve novu radost. I puštaš radost da preplavi svaku tvoju stanicu. Osjećaš radost u cijelom svojem tijelu. Vodič ti se značajno smješka. I ti si mu zahvalan za upornost i za snagu koju ti je dao. Okrećeš se oko sebe kao dijete, oduševljeno, ushićeno. Uspio si. Vodič ti kaže, slijedi me sad. Priđe rubu planine i skoči. Ti samo vidiš kako je nestao u tom prostoru i bez okljevanja skačeš za njim. Ispod tebe su zlačana polja, zelene livade,
vjetar, ti miluje lice. I ti shvaćaš da imaš krila. Da, letiš. I presijavaš se na suncu, u tijelu od perja. I smiješ se. Smiješ se, smiješ se, smiješ se. Jer osjećaš slobodu, lakoću. I potpuno povjerenje u život. Vrati se u prostor iza svog čela. Plavi, beskrajni prostor iza čela. Možda vidiš boje, možda vidiš oblike. Bez napora, samo svjesno promotri. Potpuna svjesnost promatranja. I sjeti se svoje odluke. Ovo je trenutak da ponoviš svoju sankalpu. Izgovori je 3 puta sa potpunim uvjerenjem. Postani svjestan daha koji se kreće u nosnicama. Potpuno svjestan izmjene udaha, izdaha. U nosnicama, u prsima, u stomaku. Prenesi svoju svjesnost u dahu na sve ostale dijelove tijela. Cijelo tijelo. Cijelo tijelo. Postani svjestan cijelog tijela. Udahni polako, duboko. I osvijesti svoje opušteno tijelo, svoje fizičko postojanje. Duboko udahni i pusti da te izdahne. Postani svjestan dodirnih točaka s podom. Postani svjestan cijele ove prostorije u kojoj se nalaziš. Zvukova svojih kolega. I onda polako pokreni dlanove, sve prste na rukama. Stopala se prste na nogama. Mekano se protegni. Digni ruke iznad glave. S
skroz se otvori, razširi. I ovdje uzmi veliki udah i osjeti kako te taj udah hrani, puni. Potpuni izdah. Dovedi koljena na prsa. I onda sasvim polako okreni se na desni bok. Zatvorenih očiju. Dignut ćemo se u sjedeći položaj, ali potpuno polako. Zamisli da ti je tijelo puno meda. Da se skroz polako, ljeno, mekano, digni do sjedećeg položaja. Protrljat ćemo dlanove. Stavit ćemo dlanove na kapke. I onda ćemo otvoriti oči unutar dlanova. I polako, mekano spustiti ruke. Dobro jutro.